dolaskom na posao dio djelatnika izjavio da se nalazi u štrajku. Štrajk, mi nismo dobili najavu za taj štrajk. Iz medija smo saznali da se radi o 26 djelatnika. Obavio sam razgovor sa sindikalnim povjerenikom. On je počeo iznositi svoje zahtjeve, međutim, problem koji je zapravo sa tim štrajkom je upravo to što taj štrajk su oni zamislili na način da se ne odrađuju intervencije. Nažalost, ja čitao vrijeme sam mislio da će se intervencije odrađivati, ali evo, upravo sam svjedok da članovi sindikata, naši djelatnici koji su u štrajku, ne žele izlaziti na intervencije. Ja razumijem probleme sa plaćama, ja razumijem potrebu za izmjenama kolektivnog ugovora, međutim, to mi je razlog za ugrožavanje sigurnosti naših građana i njihove imovine, tim više što se nalazimo u srcu turističke sezone kad imamo jako puno turista na našem području. I ono što ja mogu obećati kao zapovjednik postrojbe da ću učiniti sve što je u mojoj moći da osiguram operativnu spremnost, upravo to i činim, intervencije se odrađuju sa djelatnicima koji nisu u štrajku, a isto tako na raspolaganju su mi sukladno dogovoru sa glavnim vatrogasnim